Nakon izjave predsjednika vlade Srpske da nema dodatnog novca u budžetu za borce, nekoliko boraca Vojske Republike Srpske uputili su se pred parlament Srpske. Zahtijevaju izmjene zakona o pravima boraca i uvođenje mjesečnog boračkog dodatka od 10 konvertibilnih maraka po borcu za svaki mjesec učešća u ratu. Mi tražimo da se izjednači svima zajedno, da se svima daje na mjesečnom nivou. Nema na godišnjem i na mjesečnom, već svi na mjesečnom da dobijamo. A kako nek oni to nađu modus? Ako nema para, nek nam dadnu šume. Ako predsjednica kaže na Dan Republike Srpske da nije kad je bilo boraca, ne bi bilo Republike. Pa nemoj samo riječima pričati, daj molim vas, sad vas upozoravamo da pričate konkretno na djela. Ako ste poslali borce samo u pričama, onda nam takve priče i ne trebaju. Ukoliko se njihovi zahtjevi ne ispune, borci prijete i protestima. Za sada će boračka pitanja pokušati da riješe kroz zakonske prijedloge narodnog poslanika Ljubiše Krunića. Kroz javne nabavke se godišnje otuđe prema posljednjim podacima u Republici Srpskoj oko 850 miliona maraka. Sada kad bi se spriječila krađa tih nekih 450-60 miliona maraka, onda bi mjesečni borački dodatak mogao da iznosi 10 maraka svakom borcu. Borci Vojske Republike Srpske koji su se okupili pred Narodnom skupštinom osuli su paljbu i po predsjedniku boračke organizacije i pitaju na koji način se on bori za njihova prava. Milomir Savčić poručuje da ne želi da se bavi interesima pojedinaca jer nije siguran, kako kaže, koji su im ciljevi. Podsjeća da borci od ove godine ostvaruju pravo na mjesečni dodatak početkom godine sa navršenih 60 godina, a ne krajem godine kako je to bilo prije. Ima značajnog povećanja boračkog dodatka, pogotovo mjesečnog boračkog dodatka za 6109 boraca. Oni će, neki od njih, odnosno u prosjeku, će dobiti po 900 maraka više nego što su dobivali prošle godine. Od iduće godine smo uvjereni da će ponovo biti i povećanje i te osnovice, odnosno koeficijenta za isplatu mjesečnog i godišnjeg boračkog dodatka. Mjesečni borački dodatak iznosi 70 maraka, dok je godišnji oko 150 u zavisnosti od kategorije. Za borce se trenutno izdvaja 70 miliona maraka godišnje iz budžeta Srpske.